Zdravo, dobrodošli na moj kanal. Danas pravim jedan desert, za to nam je potrebno pola litre mlijeka. I to ćemo da zagrijemo. Za to nam je potrebno 3 kaškice instant kafe, i 2 kašike vode. I tu dodajemo 3 kašike šećera. Pošto u mene nisu pune, ja ću dodati 4. I to sve dodajemo u mlijeko. Pošto se mlijeko još grije, ovdje imamo 3 pune kašike gustina i 50 ml mlijeka. I to sada izmiješamo i dodajemo u mlijeko. Moramo dobro izmiješati da nemamo grudica. Mlijeko nam se zagrijalo, izmiješali smo. Ako se bojite grudvica, uzmete jednu cideljku i to procijedite. Uvijek ostane. Ovako. I sad miješamo dok se ne zgusne. Ja sam već pripremila zdjele. Možete koristiti keks kakav imate. Ja sam imala ovaj keks petit, punjen sa nadivom od mliječnim nadivom. Po želji, kakav imate u kući. Evo, ovo je već gotovo. I sklonjamo. Sada izlivamo u zdjele. Stavljamo da se hladi. Za ovo nam je potrebno 3 kaškice instant kafe, i 2 kašike šećera. I zato nam je potrebno 3 kašike vruće vode. I sad to miješamo mikserom dok ne dobijemo šlag. Pogledajte, dobili smo pravi šlag. Sad to prelijemo preko deserta. I pošto ovdje imam mljevenog keksa od Oreo keks, samljeven od prije, i dekorišete. To je sve po želji. Možete, a ne morate. Jedan brzi desert, jednostavan, ko voli kafu, to je pravi desert za te osobe. Hvala na gledanju, do sljedećeg puta. Prijatno, zapratite moj kanal i komentaršite.